ili pružali otpor ili nismo mogli doći do njih da se odmah sa jadranskom linijom krene s njima? Pa dobro, to je duža tema, ne možemo ukratko. Ja znam kako od pitanja. ali onim samim početcima, postoje jedan sukob između Crne Gore i Srbije, a i politički nekako pre tih 6-7 godina kad smo mi krenuli, nije to baš bilo 100% s obje strane, sa svih strana pokriveno. Zadnjih 2-3 godine mislim da je sazrelo vrijeme, u konačnici imamo i u košarci i u rukometu regionalne lige, suradnje i tako dalje. Nije sporno da je interes zajednički. Onog trenutka kad se nekako posložile su se kockice, ja bih rekao, malo bolja komunikacija i možda i želja sa strane svih, došlo je do stvaranja te pojačane regionalne lige. Imamo i suglasnost Lene koja je dosta rigorozna u odnosu na takve moguće asocijacije ili udruženja i s te strane nekako krenuli smo bez zapreka, imali smo dosta problema u odnosu na želje klubova i naših i ostalih. Uspjeli smo sve nekako pomiriti i na kraju mislim složiti nešto što je optimalno u ovom trenutku, da dobijemo i kvalitet i da, naravno, na nekom principu pariteta gdje smo sva četiri saveza podjednako unutra i u rukovodstvu i u vođenju lige i tako dalje, ali ipak da svaki od nas zaštiti interese svojih klubova. Osam hrvatskih klubova, 4 srpska, 3 crnogorska i 1 slovenski klub, 2 skupine, nećemo sad u detalje o tome. Bitno je kazati, dakle, ti klubovi se natječu 2 skupine koje će startati 4. sljedećeg mjeseca. Očekujemo, naravno, medijsku prije svega, očekujete vi iz vaterpola, kažem mi nekako sport nedjeljom iz vaterpola, pa kažem mi, želja je svakako pomoć našem najtrofejnijem sportu da i na onoj klubskoj razini malo počne disat, marketing će biti sigurno puno bolji, ali Pero, veseliti sigurno derbi Mladost Zvezda, Mladost Partizan da sa starim rivalima. Pa dobro, mi smo imali zanimljive utakmice i dosad. Znači, ono što je sreća hrvatskog vaterpola i vrijednost, rekao bih, nego sreća, to je kvalitet koji imamo i Jug, i Primorje, i Mladost, pa rekao bih i Mornar spadaju u jedan vrh svjetskog vaterpola. To pokazuje ovaj nastup u Ligi prvaka. Sa Crnogorcima smo imali odličnu suradnju i sa Slovencima do sada. Ulazak Srba će još to više oplemeniti, podići kvalitet, podići tu razinu zanimljivih utakmica i brojnost tih utakmica i ukupno. Mislim da smo svi na dobitku. Da, ljudi vole te utakmice. Pa točno. Da, ljudi to vole. I ljudi to vole i mediji to vole i jedan od glavnih uvjeta tih TV kuća je upravo bio pokrivenost i Srbije i Hrvatske i Crne Gore i Slovenije i tako dalje. I naravno da u nekim financijskim brojkama kad ipak se to sve svede na papir kad staviš koliko imaš ulaz i koliki izlaz, ulazak Srbije i njihova snaga klubova, ali i snaga njihovog vaterpola je jedan mamac medijski koji će doprinijeti jednom iskoraku, a to je dobivanje jedne ozbiljne TV kuće, ozbiljne. Zainteresirane za vaterpolo, napokon da imamo jednu sigurnost i stalnost nekakvog termina svaki tjedan. Tako, da se zna kad je utakmica i tako dalje. Za kraj, Pero.